Pa ljubav prema Dinamu nastala je u ranoj mladosti. Ja sam sa 7 godina došao u Zagreb, znači prije 53 godine. I tada sam jednostavno spontano kao dijete, a vjerojatno kao većina Dinamovaca, zavolio Dinamo. Jer pod utjecajem okruženja, prijatelja u školi, teško je objasniti zašto. Sigurno, po mnogo čemu pamtim Eintracht 67. godine, polufinale Kupa Renesanskih gradova, danas Kup UEFA. Zatim sljedeću utakmicu, znači finale sa Licom, kad sam doslovno na istoku prostojao na jednoj nozi jer nije bilo mjesta. I doslovno cijelu utakmicu sam morao stajati na jednoj nozi jer nije bilo mjesta za drugu nogu. Posebno na drugi način izdvaja se utakmica prije 21. godinu, 13. svibnja, dakle protiv Crvene zvezde, koja je bila ne samo nogometna utakmica, po tome se neće zapamtiti, nego zapravo utakmica koja je naznačila sve događaje uključujući srbijansku oružanu agresiju, ali i ona je ostala i ostaće upamćena po Bobanovoj kopački kao suprotstavljanje represiji bilo koje vrste, a naročito represiji jugoslavenskog komunističkog sustava u Hrvatskoj uoči srbijanske oružane agresije. Ali puno je važnije da je jedan tako značajan i uspješan igrač u to vrijeme pokazao snagu duha, onu pravu dinamovsku, to znači suprotstavi se onome koji, režimu koji napada navijača. Što nije baš rijetkost, odnosno što nije baš često, ali uopće u svijetu, a pogotovo u Hrvatskoj. Pa evo, dakle, osvajanje Kupa Renesanskih gradova po nekim objektivnim kriterijima i ova, dakle, Bobanova kopačka koja će ostaviti sigurno povijesni trag. Puno sam čitao i slušao o Dinamu, odnosno građanskom, od starijih naraštaja kad sam bio dijete, ali od onoga što se ja sjećam i što je nekako meni bilo srcu tada u toj ranoj mladosti, jer kad se oblikuje dinamovsko srce, srcem, to je Štef Lamza na jedan način i Rudolf Belin, opet u onom smislu nekakvom tehničarskom, dakle ostali su mi nekakvi najsjajniji likovi od onoga što sam ja gledao Dinamo. Jednostavno odgovor je, mijenjao bi sve u današnjem Dinamu, ali ono što kao zaista dugovječni Dinamovac, danas kao zrela osoba jel, i na drugi način jel, doživljavam Dinamo i kao navijač Dinama puno složenije, promijenio bih mu ime. Zbog toga, iako sam dakle počeo navijati za Dinamo i tada o tome uopće nisam razmišljao i vjerojatno u mladosti ne bih pristajao kao ni danas mladi Dinamovci, ali sa današnjim znanjima, kad znademo na koji način je promijenjeno imenu građanskog u Dinamo, to znači da je bilo krajnje nasilno vezano za Blajburšku tragediju i jednu najveću tragediju u hrvatskoj povijesti, tada je komunizam nasilno promijenio ime u Dinamo i naredi 40 godina pa i danas očuvalo se ime, ali mislim da će budući naraštaj suočavajući se sa tim razdobljem povijesti, iako će to biti možda malo bolno, ali obzirom na budućnost mislim da bi to ime trebalo promijeniti bez obzira, ja razumijem emocije, sam ih imao i ja tada, ali današnja znanja pokazuju dakle, da volja za uspostavu imena Dinamo nije uopće bila volja Dinamovaca, nego da su i hrvatski narod, a i mnogi Dinamovci su pod krajnjom silom pristali igrati za Dinamo i bi završili ili kao na nekim vješalima streljani ili u godišnjim zatvorima. Pozivam članstvo Dinamo da se učlani u Dinamo, dakle Dinamo ima uspona i padova, ima raznih uprava, iako bih i ja sada kao Dinamovac sve mijenjao, ali onaj sadržaj bit Dinama kao kluba ne treba mijenjati i mislim da Dinamo treba imati navijače, iako se sve u njemu promijeni, ali to nije razlog da navijači, bilo mladi ili stari, odustanu od ljubavi svoje mladosti, a to je taj klub u Zagrebu s kojim se poistovjećuju ne samo Zagrebčani, nego u mnogim razlogima povijesti i cijeli hrvatski narod, ne samo u Hrvatskoj, nego i za Hrvatsku.